Dobrodošli u novi tutorial. U ovom tutorialu pokazat ću vam kako da promijenite pozadinu slike ili da izdržite neki dio sa slike i da nalijepite na drugu sliku. Ili da namontirate nečiju glavu na nečije drugo tijelo. Ovako, pa da krenemo. Prvo što je potrebno da duplicirate tu sliku. Tu radite ovako, desni klik, duplicate layer, ok. E sada kako režete sliku, možete sa dva toola, zapravo tri, možete sa ovim jednostavnim, znači Magic One Tool, znači samo kliknete i on okruži. Ali to vam opet sve zavisi kakva vam je pozadina slike, ako u slučaju da ima previše boja, ono neće ovako ispasti, pošto je ovdje samo jedna pozadina i ne toliko razlike, veoma jednostavno za okružiti. Znači idemo sada edit i na cut. Sada ovdje napravimo ovaj nevidljivi i vidite, dobili smo izrezanu sliku. Mada to baš nije najbolje, dosta ima gdje ne bi trebalo da reže. Ćemo to. Sada ako hoćete da to malo bude bolje i profesionalnije, možete uraditi sa Magnetic Lasso Tool. U slučaju da vam je otkačeno ovdje na Lasso Tool, znači desni klik i na Magnetic Lasso Tool, i onda sami sebi okružite kako vam odgovara. I tako dalje. Znači, ili jednostavno sa gumicom kao u Paintu. Znači, odaberete gumicu. I onda ovako uvećate i samo brišete. Pošto ja pravim ovako jedan nagrubo tutorial, mi ćemo koristiti ovaj Magic One Tool. Samo da vam pokažemo. I ovo sada na željenu sliku gdje hoćete da montirate, paste. Pošto je ovdje rezolucija mala, možete sada smanjiti tu sliku pomoću pre-transforma ili morate na transform i na scale i umanjite. Sada ste promijenili pozadinu slici. Možete sad dorađivati sa dosta nekim zezancijama, blending options. Napravite sjene ovako kao da sija. E sada kad hoćete da namontirate na nečije drugo tijelo ili svoju sliku želite da namontirate na nečije tijelo tipa Van Damme, uradite ovako, pošto je ovdje u El Sharavija glava ukrenuta u suprotnom smjeru, uradite ovako, image, rotate cabanas i na flip cabanas horizontal. Zatim ponovo zaokružite, copy, paste. Ovdje ponovo idete na transform and scale. Uvećamo. Scale. E sad kako najbolje namontirati svoju glavu, znači u glavu na nečije drugo tijelo. Najbolje ovdje imate opacity, smanjite opacity da vidite originalnu sliku kako biste što bolje uklopili to lice ili vašu glavu. Znači, kada hoćete ponovo da rotirate glavu, idete na transform i na rotate.
Malo je prevelika. Sada obrišete nepotrebni dio slike. I vratite opacity na 100%. Ovdje se primijeti da je nalijepljeno, možete to malo da prikrijete pomoću Smooth Tool. Ovako. Čaj da ovako pojedini dijelovi originalne slike vire, možete da naravno pomoću pođe opet ovog istog tula da ga vratite, da uklonite. Ovako. Pošto ovdje boje lica i tijela se baš i ne slažu, a i slika od van dama nije u nekoj pretjeranoj rezoluciji, možete to opet doraditi ovako. Znači odete na Image, Adjustments, na Brightness and Contrast i povećati sad što je potrebno, pa ovdje treba Brightness. Vidite sada da se boja tijela originalne slike i glave baš ne slažu. Znači to možete doraditi ovako, odete na Image, Adjustments i Color Balance. I to je bilo to u ovom tutorialu, naravno vi možete sad još dorađivati tu sliku. Dosta efekata da radite, da dorađujete. Ovo je vjera mali jednostavan tutorial. Ja inače koristim CS4, ali nešto neće da mi radi. Pa sam uzeo ovaj Adobe Photoshop 7.0. On je, naravno vi ovu sliku možete još dorađivati da skoro ne primijeti da je to montaža, ali ovo je na grubo montaža El Sharabija. Onda kao promijenjenu pozadinu. Ovako. I ovo isto također na grubu, naravno sam već rekao da možete dodavati efekata i ostali zezancija. To bi to bilo u ovom tutorialu, hvala što ste pogledali, molim vas share, subscribe and comment.